Pomenula uprava Aluminija, dakle slala je poziv u pomoći domaćim međunarodnim institucijama, međutim odgovore nisu dobili. Odgovore su dobili jedino od vlade federacije, tačnije od premijerke Jelke Miličević koja se uključila u rješavanje ovog problema. Vlada je ranije govorila, odnosno iz vlade su govorili kako pokušavaju pomoći Aluminiju putem povoljnih kreditnih aranžmana. Sada su sve oči uprte u vladu federacije, sutra će se održati, barem bi se trebala održati sjednica vlade na kojoj bi se trebao usvojiti set ključnih mjera za spas Aluminija. Međutim, o svemu tome ćemo u nastavku više razgovarati sa direktorom korporativnih komunikacija u Aluminiju, gospodinom Darkom Jukom. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, evo, hvala vam lijepa na pozivu. Srdačan pozdrav kako gospodi u studiju, tako i svim vašim gledateljima. Dakle, evo, u ponedjeljak ste našli rješenje do nedjelje. Tada ste kazali kako niste dobili neko konkretno obećanje niti od vlade federacije, niti od bilo koga drugog. Je li se od ponedjeljka nešto promijenilo? Mene bi stvarno radovalo da vam mogu kazati nešto više u odnosu na ponedjeljak i to je zapravo tragedija cijele ove priče, da još uvijek nemamo službeni odgovor. Spomenuli ste sami u uvodu, dakle, odgovor od strane dopredsjednice vlade federacije, gospođe Jelke Miličević, koja je i ministricom financija. Direktor društva, gospodin Dražen Pandža, s njom komunicira, dakle, na osobnoj razini i jest točno da se uključila u rješavanje ovog problema. Koliko mi imamo saznanja, evo, iz tih razgovora, da čitav tim ljudi koji su vezani za njezino ministarstvo radi na nekim prijedlozima koji bi trebali valjda sutra biti izneseni pred tu sjednicu vlade. Međutim, jako nas zabrinjava što do sada, do ovog trenutka, dakle, od prvog čovjeka vlade, od resornog ministra, govorimo o Ministarstvu energetike, industrije, gospodina Nermina Džindića, nema službenih odgovora. Mi do ovog trenutka nemamo saznanja zapravo sa službene strane je li sutra sjednica vlade, u koliko sati počinje i kakve će se mjere naći zapravo na stolu. A to je zapravo ključ cijelog problema. Hoće li sutra vlada razmatrati pitanje Aluminija i ako hoće, u kojem će smjeru ti razgovor ići. Ono što se pojavilo kao nekakav prijedlog ili paket mjera bilo je već u medijima na više strana, dakle u petak nakon kolegija vlade koji je održan, govorimo o prošlom petku, nisu mjere koje znače život Aluminiju. Dakle, nisu mjere koje nama u ovom trenutku na bilo kakav način mogu pomoći, jer se uglavnom, odnosno zapravo sve bazira na rješavanju nekih nagomilanih dugovanja iz prethodnih vremena. Nama ta dugovanja sada, odnosno rješenje dijela tih dugovanja ne znači ništa. Stvari u sustavnom rješavanju problema Aluminija, jer mi ne možemo preživjeti ni naredni mjesec ako sutra vlada ne bi donijela strateške odluke. Ukoliko ne donesete strateške odluke, kako ćete se snaći u nedjelju? Evo, na način na koji smo se snalazili ovih dana pred nama, bili ste svjedoci i zahvaljujem na način koji je vaša kuća pratila cijelu ovu našu problematiku. Uistinu da nisu mediji reagirali na način na koji su reagirali, mislim da ne bi bio izvršen ovaj pritisak koji je morao biti izvršen i na mjerodavne u ovoj državi, na svim razinama govorim. Dakle, mi smo u nedjelju u ponoć trebali biti skinuti s elektroenergetskog napajanja od strane, dakle, NOS je trebao dati nalog Elektroprijenos, to je taj nekakav zakonski put kako to ide, tehnički put. Uspjeli smo tada kupiti, moram to tako kazati, život za 24 sata, odnosno za ponedjeljak u ponoć, s tim da je stvarni rok bio puno kraći jer vas propisi obvezuju do 14 sati toga dana prijaviti takozvani vozni red za električnu energiju, odnosno u prijevodu novog opskrbljivača za sutrašnji dan. Ukoliko ga ne prijavite, dakle poslije 14 niste u mogućnosti to uraditi, u ponoć vas NOS skida s elektroenergetskog napajanja, što mi razumijemo i ne krivimo. I dakle, ljuti na što se pokušava u dijelu medijskih istupa prikazati da je Aluminij u nekakvom neprijateljskom odnosu prema institucijama koje zapravo rade svoj posao od Elektroprijenosa, NOS-a, Elektroprivrede. Mi smo u problemu zato što se sustavno od strane vlasti, od strane dakle oni koji donose zakonska rješenja ne rješava ono što može značiti sutra ili život ili kraj Aluminija, o čemu se vlasnici moraju izjasniti. U ponedjeljak smo uspjeli unutar jednog sata, dakle prije isteka roka, neki 45 minuta pred istek roka, dogovoriti preko naših poslovnih partnera unutar BiH koji su nam do kraja, dakle, se stavili na raspolaganje prepoznajući ozbiljnost situacije, preko njihovih kontakata, spremnosti za pomoć, riješiti narednih tjedan dana. I to ne nepuni tjedan, nego konkretno do nedjelje u ponoć. Međutim, to nije rješenje. Koliko dugo planirate tako odgađati ovaj problem? Mi planiramo živjeti do svake minute koju budemo mogli. Dakle, nećemo se prestati boriti. Međutim, ako se ne riješi na strateški način odnos prema Aluminiju od strane vlasti, ako se ne riješe zakonodavno pravni okviri kako Aluminij treba u budućnosti funkcionirati i poslovati, kako se treba država odnositi prema Aluminiju kao strateškom poduzeću, točnije, ako se Aluminij ne prizna odlukom vlade kao strateško poduzeće za ovu državu, doći ćemo do trenutka u kojem više isteče onaj rok i nećemo moći naći opskrbljivača i dolazi do prijetnje, dakle realizacije pritiska na onaj prekidač koji bi značio apsolutno u jednom trenutku smrt Aluminija. Kako
komentarišete navode da je zapravo potrebno smanjiti plate uposlenika? Koliko je zapravo to, da li bi to uopće riješilo problem? Koliko bi značilo smanjenje plaća? Nekako su često u fokusu javnosti plaće u Aluminiju, to postaje nekako famozno pitanje. Ja ću vam kazati da postoje sektori u državi, ako se bavimo elektroprivrednim sektorom, telekomunikacijskim sektorom, čiji radnici, ja to ne sporim, ja im odajem poštovanje, imaju veća primanja nego mi. Htio bih da se država fokusira na to da svi radnici u državi zapravo streme povišenju prosječnih plaća i primanja, a ne da se tjera radnike koji su uspjeli dosegnuti neku razinu, dakle da žive lošije, da to tako kažem, u državi u kojoj jednako ne skrbi na način na koji bi trebalo o radnoj snazi. Radnici Aluminija zavređuju svoj kruh u iznimno teškim uvjetima. Dakle, svi su bili u prilici vidjeti snimke iz naših proizvodnih pogona, što znači proces proizvodnje aluminija i mogu kazati da smo, govorimo o radničkoj populaciji koja radi u pogonima, potplaćeni u odnosu na kolege u aluminijskoj industriji u svijetu. Međutim, sve to je manje bitno. Mi smo spremni raditi i bez plaća, ako to znači jedno vrijeme spasiti aluminij. Ali to ne znači ništa. Iz kojeg razloga? Diranje u plaće radnika aluminija u ovom trenutku, osim što bi naravno izazvalo revolt i nezadovoljstvo od strane sindikalne organizacije, što i jest očekivano, je kozmetički potez. Plaće aluminija na ovoj razini čine 6% ukupnih troškova tvornice, dakle ukupnog budžeta, ukupnog troškovnika tvornice aluminija. To je zanemariva brojka. I bilo koja korekcija bi se radila o nekog 1-2%, što nama ne bi značilo ne na mjesečnoj, ne na godišnjoj, na dnevnoj razini, apsolutno ništa. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Dakle, zbog visoke cijene struje i skoka cijena sirovina na svjetskoj berzi, oni su nemogućnosti plaćati. Dakle, to je rezultat brojnih dugovanja. Ovo preduzeće se već godinama nalazi u teškoj situaciji. Sada prijeti i gašenjem, a razlog je dugovanje od oko 350 milijuna maraka.